A prijatelj kojeg je Josip Đakić spomenuo je u našem studiju. Dobar dan, dobrodošli gospodine Tolušiću. Dobar dan i hvala na pozivu. Dakle, Tomislav Tolušić, kandidat za potpredsjednika HDZ-a još jedan put, ali u ovoj drugoj opciji pobjednički put. Gospodin Đakić kaže, žao mu je što ste otišli u suprotan tabor. Kako to? Bliski ste suradnici bili. Kažu, vas dvojica ste u županiji, držali sve poluge vlasti, mislim, stranačke. Mi onda smo i prijatelji bili, prijatelji ćemo ostati. Ja ne mislim da ima suprotnih timova. Žao mi je da je do priče timova uopće došlo. To, nažalost, odnosno na sreću, nisam potakao ja, niti ljudi koji su na strani gospodina Kovača u ovom trenutku. Napomenuo bih da je HDZ jedan jedinstven, da imamo različita stajališta o tome u kojem smjeru stranka treba ići u ideološkom smislu. Ali mislim da upravo zato i služe demokratski izbori u stranci, zato smo ih i uveli, da bi imali različita stajališta, različita mišljenja. Ako bi trebao biti samo jedan kandidat u tom demokratskom izboru, ne bi on baš bio toliko demokratski. Pale su teške riječi, ali mislite dakle da nije prijeđena neka granica zbog koje sutra ne biste mogli surađivati, biti, kao što kažete, i dalje prijatelje s Josipom Đakićem ili u stranci surađivati s bilo kime? Ne, ni u kom slučaju. Ja osobno mislim da smo svi kolege, neki od nas su i dobri prijatelji i ne vidim razloga da ta suradnja ne bude i dalje. Svatko ima pravo zastupati svoje stajalište. Mislim da je to stvarno uistinu jedino normalno. Nemojmo zaboraviti, ovo nisu izbori za parlament, ovo nisu izbori za predsjednika vlade, ovo nisu izbori za projekte, nego za ideološki smjer stranke. Ja smatram da ideološki smjer stranke nije dobar i da ga trebamo mijenjati. Tako isto netko smatra da je on dobar i da treba ići u ovom smjeru kojem ide sad. Ali mislim da je to ono o čemu trebamo raspravljati i da je to ono o čemu raspravljamo na kraju krajeva i jedna i druga strana, ako već imamo strane, na svojim skupovima i to pojašnjavamo članstvu. I mislim da je to vrlo legitimno i vrlo korektno. Na kraju krajeva, ja sam prijatelj i sa Olegom Butkovićem, i sa Tomom Medvedom, i sa Brankom Bačićem. Milijan Brkić je odličan prijatelj sa Ivanom Anušićem. Koliko ja znam, Ivan mu je bio jedan od najbližih suradnika i još uvijek je. Tako da ja ne vidim tu nikakvih problema u svemu tome. Dakle, vi možete nastaviti dalje i koliko ja pratim, vaša retorika je umjerena, sve je to u redu. Međutim, oni koji su kandidati za predsjednika, mislim tu na Miru Kovača i Andreja Plenkovića, neprestano razmjenjuju te rafale. Prvo Kovač kaže da Plenković bježi kao vrag od tamjana, od odgovornosti, onda mu ovaj odgovori da je to kuknjava, nekakva alternativaca koji uglavnom samo šute. Znači, unatoč pozivima vas svih i s jedne i s druge strane da se ta stvar umiri, nastavlja se. Ja ne mislim da tu ima, da su to neke preoštre strelice. Činjenica je da smo polučili jako loš rezultat na europarlamentarnim izborima, najniži ikad u povijesti HDZ-a, i da smo izgubili na predsjedničkim izborima. Ne možemo bježati od odgovornosti da to nije problem vrha HDZ-a. Je li se to nekad ozbiljno raspravilo i utvrdilo uzroke i odgovorne? Ne. A trebalo je? Pa ja smatram da je trebalo. Da je trebalo raspraviti. Bilo je govora i o tematskoj sjednici vezano uz Istanbulsku konvenciju, pa ta nije održana. Analiza za europarlamentarne izbore, da li je napravljena ili nije, mislim da neke ozbiljnije rasprave, ako ne govorimo o crnom labudu, realno nije bilo. Također, ista priča i za predsjedničke izbore. Ne možemo se mi uvijek skrivati za toga da je sve dobro. Što se tiče rada Vlade Republike Hrvatske, ja puno stvari tu mogu pohvaliti. Na kraju krajeva, 3 godine sam bio i član te vlade i čast mi je što sam bio član. Mislim da smo napravili odlične stvari u sektoru poljoprivrede, ali unatoč svim tim projektima, unatoč rastu BDP-a, unatoč svemu, gubimo izbore. Pa znači da građani, a samim time i članstvu očito nešto ne odgovara. Prema tome, kad bi bili izbori i kad bi se rezultati gledali po zgradi, po cesti, po vodovodu, kanalizaciji, školi ili ne znam, poduzetničkom inkubatoru, možda bi to bilo ok. Ali očito ljudi u svemu ovome gledaju ideologiju i smatraju, barem po mojem mišljenju, da HDZ ideološki nije na onom mjestu na kojem bi trebao biti. Trebao bi biti na poziciji čvrstog desnog centra. On to danas, po mojem mišljenju, nije. Možemo govoriti da jesmo, ali djelima to ne pokazujemo. I to je ono što po meni dio birača ili birači i članovi
prepoznaju, odnosno zamjeraju vodstvu stranke. I to je nešto što trebamo ispraviti zajednički u budućem razdoblju. Stranka treba imati, kad govorimo o HDZ-u, zastupljena sva mišljenja, i liberalno, i lijevo, i desno, ali se mora znati nekakva pozicija u kojoj čvrsto stojimo. Ja mislim i siguran sam da je to pozicija desnog centra. Neki predlažu da bi se to moglo riješiti i službeno osnivanjem frakcija unutar stranke. Što mislite o tome? Pa, ja mislim da bilo koji način demokratskog razmišljanja i demokratskog djelovanja u bilo kojoj stranci je dobar. Da li su to frakcije, da li je to slobodno iskazivanje mišljenja, kao što je sad u ovom dijelu kampanje, ja ne vidim ništa sporno u tome. I ne bi trebalo nikoga boliti, niti Miru Kovača, niti Andreja Plenkovića, niti mene, niti Branka Bačića, Penavu ili Medveda, da svaka strana kaže ono što misli o ideološkom smjeru stranke. Jer još jednom napominjem, ne govorimo danas o Pelješkom mostu i ne govorimo o vodovodu, govorimo o smjeru u kojem HDZ treba ići u ideološkom smislu. Za to su izbori, a ne kao što, eto, čitam puno puta zadnjih dana kroz medije, napravilo se ovo, napravilo se ono. Je, to uopće nije sporno. Moglo se manje, moglo se više, ovo je sigurno dobro. Ali ne govorimo danas, ovo nisu izbori za predsjednika kućnog savjeta, nego izbori za predsjednika i vodstvo glavne stranke u Hrvatskoj, stranke koja mora imati svoju jasni ideološki smjer. Danas ona to nema. A hoće li to što se ideologije tiče biti dovoljno i onda članovima HDZ-a, a sutra glasačima na nekim parlamentarnim izborima i onda i šire? Jesu li to ta pitanja koja su najvažnija, koja treba riješiti, ili su to i pitanja smjera HDZ-a što će ponuditi za nekoliko mjeseci na parlamentarnim izborima, da bi i ti članovi, naravno, HDZ-a, pa onda i ostali, jer se bez toga ne može osnovati vlada, glasali baš za vas? Apsolutno se slažem s vama. Naravno da ovaj dio ideološki nije najbitniji, ali je to nešto što se sad treba riješiti, a onda treba stranka sjest, kompletno vodstvo stranke. Ja smatram da se ne treba pisati sad, imamo svi napisan gospodarski program i smjernice, ali to treba raditi kompletna stranka. Ne jedna frakcija u stranci. Kako god se ona zvala, odvažna promjena ili što god. Pa zar nije normalno da gospodarski, ekonomski i svaki drugi program stranke piše cijela stranka? Nismo izabrali predsjedništvo stranke, nismo izabrali članove predsjedništva, nismo izabrali županijske odbore, županijske predsjednike, a pišemo program stranke. Skroz krivo. Znači, kad prođu unutarstranački izbori, HDZ i ekipa koja bude u HDZ-u, naravno uz potporu premijera, uz potporu članova vlade iz Hrvatske demokratske zajednice, treba posložiti i napisati, znači, program koji odgovara svim stanovnicima Republike Hrvatske i temeljem toga dobiti izbore. A ovo parcijalno je zasigurno još jedan način dijeljenja Hrvatske demokratske zajednice. Kažete uz potporu premijera, to znači pobjedi li vaša opcija, netko drugi, dakle Miro Kovač bude predsjednik HDZ-a i vi preuzmete vodstvo stranke, on ostaje premijer do kraja tog mandata? Pa, apsolutno, ali to nikad nije niti bilo upitno. Ponovo se vraćamo da se provlači skroz kriza teza kroz cijelo ovo vrijeme. Ovo nisu izbori za premijera, za predsjednika vlade Republike Hrvatske, niti za vladu, niti za sabor, nego za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice i ideološki smjer u kojem HDZ treba ići. Da li želimo skrenuti skroz lijevo, koalirati sa SDP-om, što nažalost smatram da je vrlo velika opcija. Na kraju krajeva, naš prijedlog, u petom mjesecu imamo opći sabor stranke. U čemu je problem bilo kojem članu HDZ-a staviti u statut i predsjedništvu stranke da će HDZ u budućnosti koalirati isključivo sa strankama koje imaju isti, odnosno sličan ideološki predznak? Neki dan sam čuo da je to, ne znam što su rekli, propaganda ili reklama ili populizam. Ne znam što, populizam, ispričavam se, da. Populizam. Pa pitajte bilo kojeg HDZ-ovca po čemu je to populizam. A ako nećemo koalirati s SDP-om, pa u čemu je problem da to stavimo u statut? To ne želi staviti u statut samo onaj koji ima planove koalirati sa socijaldemokratima, a to je po meni tada smrt za HDZ kao demokršćansku stranku. I ne mislim da nam to treba. Ali prema tome, ako ima neko ko se tome protivi, neka to javno kaže.
Znači, vi mislite da aktualno vodstvo, pitao sam to i gospodina Penavu kad mi je bio gost neki dan, on kaže da s pravom strahujete od toga da bi ovo vodstvo aktualno, pa onda i buduće u toj opciji, bilo spremno koalirati s SDP-om, kao što danas koalira s HNS-om i SDSS-om. Recimo. Pa pogledajte recimo jednu situaciju koja je poprilično bizarna. Evo, gospodin Stier, zaboravio sam u kojoj točno izbornoj jedinici bio saborski zastupnik, izabran je naravno ispred redova Hrvatske demokratske zajednice. Na suprotnoj strani, uvjetno rečeno protivničkoj, ispred SDP-a tada je bila gospođa Milanka Opačić. To je sedma, ja mislim. Sedma izborna jedinica, je u pravu ste. Znači, tad su ideološki se suprotstavljali gospodin Stier i gospođa Opačić. Čast svakome, svako ima pravo na svoja stajališta. Što će Stier reći sad kad danas ta ista gospođa Opačić, koju ja cijenim što se tiče politika, ali to nije politika koju ja zastupam i ona je suprotna mojim stavovima i stavovima moje stranke, danas ispravo da sjedimo na istim stranama. Jako je teško to objasniti članstvu. A opet vam kažem, ne želim dovesti ja svoju stranku, a to je moja stranka kao i stranka od svih članova koji su članovi HDZ-a, u tu situaciju. I vjerujte mi da sve prijepore koje imamo, opet kažem, nemamo zbog projekata. Niko projekta ne osporava. Imamo zbog ideološkog stava da mi možemo se svima. Ja mislim da ne možemo. I mislim da ne trebamo. Dobro, nije problem raditi kompromise. Naravno, život je pun kompromisa. Ali moramo imati neke granice gdje ti kompromisi jednostavno moraju stati. Ajde sad da Milanka Opačić bude jedno bivše SDP-ovka koja je sad i učlanila se u stranku Milana Bandića, ali što se HNS-a tiče, Davor Ivo Stier je u tom trenutku dao ostavku na mjesto potpredsjednika vlade, ministra vanjskih poslova i otišao. Vi ste u tom trenutku postali potpredsjednik vlade. Dakle, vama je to bilo okej da budete s HNS-om? U tom trenutku potpredsjednik vlade, postao sam kasnije. Da li sam ja trebao izaći iz vlade? Pa vjerojatno da, ali nisam mislio u ovom trenutku. Mislim, kad je u kombinatoriku ušao Most, jel? Da. Apsolutno se slažem da svi smo mislili da će to možda ići na bolje, da neće izazvati toliko, ajmo reći, širenje biračkog tijela unutar HDZ-a i tolike procipe. Međutim, izazvalo je. Mislim, to bi značilo da sad ovu odredbu u statut hoćete upisati zbog sebe, jer se bojite samog sebe. Tad ste glasali i digli ruku za to, ne? Ne, mi smo svi tad koji su glasali za to, svi su to podržali. Raspravili smo na stranci, svaki rekao svoje mišljenje, nije se nitko proturječio predsjedniku stranke, na kraju krajeva nije se možda ni trebalo u tom trenutku. Ali sad se pokazuje u svemu ovome da sve te koalicije koje smo radili definitivno nisu bile principijelne i očito izazivaju raskol u našem članstvu. Pa dobro. Ako nam jednom to članstvo kaže, pa nemamo to raditi drugi put. Ja mislim da to nije dobro. Međutim, i tad se provlačila teza propad Agrokor, trebamo spasiti državu, trebamo spasiti sve. I ok, prošlo je to tad tako. Možda je to uistinu tad tako i bilo. Ali to ne možda znači, je tad uistinu bilo. Pa vi ste kao potpredsjednik vlade, ministra poljoprivrede govorili je sigurno, da je to zbog toga bilo potrebno. Bilo je sigurno tad velikih problema oko svega ovoga, ali to ne znači da u buduće trebamo to raditi. Pa ja mislim da je to vrlo, vrlo logično da ako nisu neke ultrakrizne situacije, pa zašto radite to? Pa nije rat. Dobro, ali to vaši politički protivnici, a možda i netko unutar stranke, može smatrati dokazom slabosti da morate zapisati nešto, da niste sigurni zapravo u svoj smjer, da niste samouvjereni, samopouzdani ono što zastupate. Ja ne vidim razloga zašto bi to bila slabost. Ja mislim da je to upravo snaga Hrvatske demokratske zajednice. Slabost ni u kom slučaju, upravo snaga. Dobro, i mislim da to članovići apsolutno svi podržavaju. Da se to definira da se ne može s tim strankama, što onda ostaje? Koje su opcije moguće s obzirom na to da svi znamo da je dosta to fragmentirano biračko tijelo i da će se teško ponoviti situacija ako i kada više da jedna stranka, bilo koja, ima takvu sigurnu većinu da ne mora tražiti koaliciju. Ja sam siguran da će HDZ biti relativni pobjednik idućeg parlamentarnih izbora. Siguran sam da će to biti vjerojatno i nešto manje saborskih zastupnika nego što je to bilo i sad. Ja ne mogu prognozirati tko će proći na idućim parlamentarnim izborima i koje stranke, opcije ili što god već, ali u svakom slučaju imamo dovoljno širok spektar na poziciji, ajmo reći, centra prema desno, da imamo s kim koalirati u tom segmentu. Tko će proći, to sad stvarno nisam vidovit. Pa da. Dobro, tu se sad prema anketama kristalizira Miroslav Škoro, koji je bio prisutan i na predsjedničkim izborima. On je sad i osnovao stranku kojeg zove Pokretom, jer kaže po zakonu ne može pokret biti, nego mora biti
mora biti stranka. On je do neke mjere promijenio ploču odnosno na predsjedničke izbore kad je rekao da ne bi ni s jednima ni s drugima, sad kaže da bi razgovarao sa svima i s crnim vragom, ali ne želi identificirati ko je crni vrag. Pa ja ću vam samo ponoviti još jednom stajalište mene i većine mojih kolega da HDZ treba koalirati sa ideološki srodnim strankama. Ja mogu reći da to nije definitivno SDP. One ostale stranke koje su ideološko predznaka demokršćanskog, konzervativnog, zasigurno su stranke s kojima HDZ može i treba koalirati. Tako da ja ne vidim šta je tu sporno u svemu tome. Kaže Škoro, kad ga se pita dođe li do razlaza vas u HDZ-u ipak nakon izbora, bilo koja strana prevagnula, pa možda neki požele oteći iz stranke, da su dobro došli ljudi kod njega? Pa ja nisam slušao šta govori gospodin Škoro. Mene zanima isključivo moja stranka, Hrvatska demokratska zajednica, i to je jedino o čemu mi kao članovi trebamo voditi brigu. Ni o kojoj drugoj stranci kad govorimo o našim unutarstranačkim izborima i unutarstranačkim razgovorima. Znači, vjerujete da nakon izbora će to zaista biti po onoj svi glave na kup, a ne kuda koji... Pa ja ne vidim razloga da ne bude. Opet vam kažem, naravno, ovo su realno, ja bih rekao, prvi pravi demokratski izbori u HDZ-u. Imali smo do sad dva puta neposredno biranje predsjednika, ali tu je bio samo jedan kandidat. Prvo gospodin Karamarko, onda gospodin Plenković. Naravno, u demokratskom ozračju, ali jedan kandidat, pa nije bilo nekog velikog izbora. Danas imamo, evo, stvarno velik broj kandidata, kad bi sve pozbrojili za sve funkcije, mislim da je to odlično za stranku. Ono što tim za promjene želi u budućnosti, daljnju demokratizaciju Hrvatske demokratske zajednice, da biramo i članove predsjedništva putem neposrednih demokratskih izbora unutar stranke, nema razloga da to ne učinimo. Na taj način će zapravo svaki član biti važan. On je sad to već postao i sigurno se sa ovim načinom izbora, ja bih rekao, vraćamo članstvu. Kad je bio delegatski sustav, imate pred sobom 500 ili 1000 ljudi, ipak je to puno manji broj od 150-200 tisuća članova. I uistinu vam kroz ove neposredne izbore svaki član postaje važan. I mislim da to treba dovesti apsolutno na najveću moguću razinu. Zašto ne i saborske zastupnike birati kroz predizbore unutar svoje izborne jedinice? Ja ne mislim da saborske zastupnike, odnosno kandidate, treba određivati vrh stranke. Puno puta vrh stranke, ne sad, nego zadnjih 20 godina, je činio tu kompromise koji nisu bili dobri. Zašto ne bi napravili predizbore i u tom dijelu da članovi stranke sami odaberu koji su to kandidati koji trebaju zastupati u Hrvatskom saboru. Kad članovi to izaberu, bar ovo uže vodstvo stranke, onda 15. Što ako se dogodi situacija šatirana, da tako kažem, da bude malo ovih, malo onih, što će to onda značiti? Nekakav kontinuitet ono gdje ja ne vidim jedan buče na jednu, drugi na drugu stranu? Ili... Ja ne vidim nikakav problem u svemu tome. Ono što je meni drago u svemu ovome, u ovim izborima, što se pokazalo da obje strane imaju zapravo velik broj kandidata koji su uvjetno rečeno pripadaju, ajmo reći, desnoj struji Hrvatske demokratske zajednice. Što mislim da je odlično. I sa jedne i sa druge strane. Što samo pokazuje da HDZ bez toga da bude stožerna stranka desnog centra jednostavno nema mogućnosti biti toliko jak kao što je bio i kao što je, nadam se, kao što će biti u budućnosti. Znači, onda tu kao problem vidite jedino prvog čovjeka stranke koji ne spada u tu desnu opciju. Kao problem. Stranka nije jedan čovjek. Je li on spada u tu lijevu kao što mu se spočitava ili je on centar neki? On stalno tvrdi da je tamo gdje je Tuđman stavio HDZ, on osobno, i ono kako on vodi HDZ, desno od centra. Pa dobro, ja ne mislim tako, ali što se tiče kompetencija, što se tiče suradnje, mislim da tu apsolutno možemo svi surađivati. I opet vam kažem, stranka nije jedan čovjek i ne smijemo to dozvoliti. Ponekad nas ego, bahatost i oholost ponesu, ponekad se neko jača više nego što bi trebao. U svakom slučaju, stranka je kolektivno tijelo i ne bi trebao to jedan čovjek imati nekakvu prevladavajuću ulogu. I to je zapravo poanta svega ovoga. Bilo stranačko vodstvo jednoliko, šaroliko, bilo s ove ili s one strane, i dalje bi to trebao biti, nadam se će ostati jedan HDZ bez ikakvih previranja. A opet kažem, teške riječi. Mislim da teških riječi nema.
Ima samo suprotstavljenih stajališta. Ideoloških, a puno puta kad govorimo o ideologiji ili politici, pa i sami kad razgovarate vjerojatno unutar svoje obitelji, imate prepirke i drugačije stavove. Ali i dalje ostajete obitelj. To je sve u redu ako se to dopušta da se sve iznese i o svemu raspravi i kaže. Je li to tako zaista bilo do sada? Ko što kaže Andrej Plenković, da nikad nije bilo demokratičnije u HDZ-u da svi sve kažu svakome i o svemu odluče? Ili je bilo drukčije? Ne. U puno stvari se pustilo predsjedniku stranke njemu na volju. I ne mislim da su sve te odluke bile dobre. Puno stvari se prelomilo preko koljena od Istanbulske konvencije, koja je apsolutno najavljena bez ikakve konzultacije sa članstvom, pa se onda išlo peglat situacija na terenu koja se nikad nije posložila. Ali dobro, to su greške svih nas. Nije to greška samo jednog čovjeka. To je greška i onog koji je tako radio i svih nas koji smo govorili o puno stvari unutar četiri zida, ali smo sigurno mogli biti u svemu tome možda glasniji ili smo mogli se nekim stvarima na drugačiji način suprotstaviti. Tako da tu nije to odgovornost jednog čovjeka. To je odgovornost svih nas. Ali takva situacija se ne bi trebala dopuštati u budućnosti. Dobro, a situacija u kojem, kad kažem šaroliko, recimo da bude izabrano vodstvo iz ove i iz one opcije, tu zapravo imate konstantu. Imali smo Karamarka, čiji je zamjenik bio Prgomet, koji na kraju nije više to bio, jer tu nije bilo nikakve suradnje. Poslije Milijan Brkić bio zamjenik Andreju Plenkoviću, pa je ta suradnja bila 3 godine tobože suradnja, a sad se ispostavilo da nije bila nikakva, kako je rekao Brkić. Pa dobro, pa mislim da ste vi svi dobro znali da ta suradnja nije bila neka najidealnija. Da je bila najidealnija, ne bi aktualni predsjednik stranke mijenjao 3, odnosno 4 podpredsjednika i zamjenika predsjednika stranke. Prema tome, sigurno je bila bolja suradnja sa mojim kolegama, gospodinom Jandrokovićem i gospodinom Božinovićem ili sa gospodinom Šeksom, nego što je bila sa Milijanom, sa mnom, sa Olegom, sa gospodinom Horvatom ili s nekim drugim. Dobro, kako će biti sutra? Ne znam, Andrej Plenković ponovno postane šef HDZ-a, zamjenik mu je Ivan Penava. Šta tu možemo očekivati? Pa možemo očekivati konstruktivnu suradnju, uvažavanje svih stavova i jačanje svih smjerova stranke, uključujući i smjer desnog centra koji se sigurno mora ojačati unutar Hrvatske demokratske zajednice. Mislim, Plenković neće promijeniti ako kažete da se tako ponaša. On će i dalje sjediti s Jandrokovićem, s Božinovićem i s ovim, a ne s Penavom. Pa to su sve naši prijatelji, da se razumijem. Nemam ja ništa protiv nikoga, da se ne bi krivo shvatilo. Postoje tijela stranke i ona se moraju poštivati. I stavovi se donose na predsjedništvu stranke, odnosno odluke. Prema tome, svako ima pravo sjediti s kim god želi, to je legitimno. Ima mnogo mudrih ljudi, sigurno su to i ovi ljudi koje sam nabrojao, ali odluke se moraju donositi, znači, unutar ona četiri zida u prostorijama stranke, većinom glasova i to je to. Dobro, i recite nam još na kraju, ostalo je dakle nekih 10 dana kampanje. 2 člana vašeg tima, gospodin Penava, gospodin Brkić, su bolesni. Kako uopće teče te stvari tehnički? Pa evo, kako Penava se oporavio. Nažalost, izgubio je glas kad smo bili u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Milijan je još uvijek poprilično bolestan, ali izašao iz bolnice, hvala Bogu, tako da vjerujem da će i to biti ok. Ali svi smo mi tu na terenu, tako da ne mora netko nužno biti danas u Istri, može biti u Zagrebu, može biti u Vukovaru, može odrađivati teren na 100 drugih načina i na 100 drugih mjesta unutar Hrvatske. Uglavnom, evo, žao mi je da se dečki razbole, ali evo, uporavili su se, tako da vjerujem da će biti sve ok. Znači, imate vremena ovih 10 dana još da predstavite članstvo, ono što zastupate? Pa da, sutra smo u Virovitici, u subotu smo u Slatini, Orahovici, Osijeku i Đakovu, ponedjeljak u Zadru. Tako, sad još cijeli idući tjedan imamo tu turneju po Hrvatskoj. Ono što mi je drago da članstvo odlično reagira na sve to. Moram priznati da u velikom broju mjesta nemamo potporu općinskih, odnosno gradskih i županijskih organizacija. Jednostavno ne žele obavijestiti članstvo, neki nam ne dozvoljavaju ulaz u službene prostorije. Negdje nam ni ne treba, ovisno ako dođe više ljudi. Ali ok, opet to nešto smatramo nekakvom, ja bih rekao, političkom utakmicom. Mi nikome to ne zamjeramo i opet nakon novih izbora ćemo imati odličnu suradnju sa svima. Dobro. Gospodine Tolušić, hvala vam lijepa što ste bili naš gost. Hvala vam.